Emisiju Gost dana donosi vam Trend Radio. 106,9 i 102,1 MHz. Danas je započeo Europski tjedan, a zanimljivosti sam program najavljuju gošće u studiju Trend Radija. To su Marijana Tomičić iz Upravnog odjela za europske poslove, međunarodnu i regionalnu suradnju. Lijepi pozdrav. Lijep pozdrav svima. Puno toga sam nabrojao. I Dina Šegavić, voditeljica informacijskog centra Europe Direct Karlovac. Dobrodošle prije Hvala, svega. Hvala, lijep pozdrav svima. Prvo, Europe Direct Karlovac, objasnimo da ne izgovaramo pravilno. Da, zapravo se kaže Europe Direct Centar. To je jedan informacijski centar koji služi našim građanima da bi se informirali o svim programima i politikama Europske unije. Naš skraćeno EDIC centar otvoren je u 2013. godini kao prvi takav centar u Hrvatskoj i 500. u Europi. To je zapravo jedna mreža takvih informacijskih centara. Ljudi kod nas najčešće dolaze da bi se raspitali o mogućnostima zapošljavanja. To nam je neka top tema zbog općeg stanja nezaposlenosti u državi. Također sudjelovanja na nekim razmjenama mladih, kako dobiti neke dozvole i slično. Puno toga nabrojenoga, o čemu ćemo još govoriti tijekom emisije. No, Marijana Padina, kako osobno doživljavate ove dane pred nama? Kažem osobno, koliko smo Europa, koliko nam fali onaj mali klik za nešto više, od političara do mladih ljudi, do običnih ljudi? Pa osobno ja ovaj tjedan uvijek doživljavam kao nekakvu krunu u svom radu i na poslu, zato što mi smo već od 2006. svake godine obilježavali Europski tjedan. 10 godina. Tako je, znači to je bila... ajmo reći jedna kampanja koju je i financijski podržavalo Ministarstvo vanjskih europskih poslova i mi kao županije i upravni odjeli za europske integracije, tada sad za europske poslove, smo imali zadatak napraviti široku informativnu kampanju, pogotovo je pred referendum da li ući u Europsku uniju ili ne, tada se još više pojačalo. Surađivali smo sa savjetima za mlade, sa obrtnicima, poduzetnicima, sa drugim općinama i gradovima, dakle išli smo široko u velike kampanje, jako puno se toga i po štandovima dijelilo i razgovaralo sa ljudima, radio emisije, TV emisije i tako dalje. A sada nekako kad smo shvatili da će to nakon referenduma ta financijska podrška prestati, zapravo smo gledali da prijavimo se na natječaj Europske komisije i tako smo dobili projekt Europe Direct, gdje je sad naša Dina. I na taj način sada uz pomoć Europske komisije u stvari imamo taj dio gdje možemo informirati građane, raditi kampanje, raditi upravo ove lijepe stvari, koncerte, radionice, predavanja, evo opet, ali uz pomoć Europske komisije. I onda konkretan odgovor, kako sami doživljavate osobno te dane? Pa osobno, sad smo dio Europske unije. Ipak, osjeti se. Republika Hrvatska je članica Europske unije, naš jezik je jedan isto tako od službenih, 23 službenih jezika, građani dolaze, informiraju se u naš Europe Direct Center i u naš županijski ured još uvijek. Mladi najviše imaju potrebu se raspitivati o mogućnostima i za studiranje i za odlazak u inozemstvo, odnosno u Europsku uniju i druge članice. I nekako kroz taj 10-godišnji rad u županiji vidim da se to nekako u ljudima kao ideja da smo u Europskoj uniji ipak ukorijenila, makar još uvijek nisu svjesni koja imaju prava i dužnosti i šta još sve mogu i koristiti od fondova Europske unije i tako, ali napredak se veliki vidi. Dina, možemo se složiti sa tim? Da, definitivno se slažem s tim što je Marijana rekla. Ja bih istina dodala da ljudi možda nisu dovoljno svjesni stvarno što sama Europska unija pruža i koje sve oni mogućnosti mogu ostvariti i dobiti, i baš zato je naš informacijski centar i otvoren, da bi im približili to, da stvarno vide šta sve mogu i od fondova i od razmjena mladih i od nekog studiranja vani. Znači da mi imamo zapravo jednake mogućnosti koje ostale zemlje članice. Da, zašto to pitam, moje dame? Možda i onaj mentalni dio usađen u nas na
u ovoj regiji, tu mislim i na Bugarsku i Rumunjsku, ne dozvoljava da budemo ono manje Balkanci pod navodnicima, a više Europljani? Evo Marijana, možda i taj upitnik. Pa gledajte, mi smo povijesno, kulturološki, geografski, kako god gledate, zapravo od uvijek dio Europske unije, Europe. I ovo što mi vidimo kroz razmjenu mladi koji nama dolaze iz Europske unije, evo sad trenutno imamo jednog Španjolca i jednu Francuskinju, oni nas doživljavaju zbilja kao dio Europske unije, jako puno znaju o nama. Vidi se tu da je ona i promocija turizma Hrvatske u Europskoj uniji jaka, dakle oni jako dobro znaju i naš kulturološki dio, dobro poznaju ovu zemlju, pripremi se prije nego dođu, i ja vidim da je tu sve manje nekih predrasuda što se tiče da smo mi dio neke balkanske regije, nego to vam je tako, kada ulazi jedna zemlja kandidat u Europsku uniju, onda vam je prije toga godinu dana velika kampanja za tu zemlju. Po svim zemljama članicama i u samom Briselu. I tu vam već jako puno stanovništvo ostalo zemalja članica Europske unije upozna tu novu zemlju kandidatkinju. Znači, mi smo tu jednu promidžbu već doživjeli tamo 2012. 2013. I svima je onda jasno da je Hrvatska dostigla standarde i pravne i zakonodavne svih vrsta, da mi sad možemo ući u taj klub europskih razvijenih zemalja. Da, međutim, naše slušatelje uvijek i naše obične ljude uvijek, ajmo reći, ražalosti što nemamo standarde Europske unije. Kako komentirati možda i taj detalj? To je nešto sasma drugo, naravno. A gledajte, sad, to je stvar svake zemlje članice. Ovo što si ti, Tomica, rekao, znači, svaka ima svoj tempo razvoja. Mi sad svjedočimo nekim novim najavama i vjerojatno sigurno i reformama koje je najavila nova vlada, koje zapravo idu, pretpostavljam, po onome što smo do sad pratili, prema nekim uputama, sugestijama i Europske komisije, koja je sad jedna naša zajednička europska vlada, kako ubrzati razvoj u Hrvatskoj, kako još promijeniti neke stvari u kojima eventualno smo malo sporiji ili stvarno to treba mijenjati. Dakle, od ovoga što sve čitamo, reforma javne uprave, decentralizacije i tako dalje. Ali, velim, to sve opet ovisi o nama. Da li ćemo mi... I to stalno zaboravimo. Postavkama običnih ljudi. Kratka glazbena pauza. Nismo mi pobjegli od teme, vratit ćemo se mi glavnoj temi. Emisiju Gost dana donosi vam Trend Radio. 106,9 i 102,1 MHz. Početkom drugog dijela emisije idemo biti još malo se pitati koliko smo Europa. Započeo sam današnji dan Dina ovako. Primjer od jučer. Nedjelja je još praznik rada. Nisu spriječili trgovačke centre, recimo u Novom centru i Grabriku, ne smijemo ih imenovati, ali njima na sramotu, da rade za koju kunu i taj dan. Takve europski duh u nama ne bih smio podržavati. Pa slažem se da trebalo bi poštivati ipak neka temeljna ljudska prava, kao što su, znači, dopusti subotom i nedjeljom, da se ne bi trebali raditi. Nisu svi trgovački centri, barem koliko sam ja vidjela, jučer radili, tako da je to, ajde, možda kao neki napredak prema tome. Nadam se da će se to promijeniti u budućnosti, da će ljudi stvarno ostvarivati svoja prava koja su im dana i koja mogu koristiti. Da, Marijana, polazim uvijek od sebe, pa sam tako imao i goste dana iz crkve, koji isto nisu mogli reći neko rješenje, osim pogledajmo se sami u ogledalo i jednostavno nemojmo ići te dane u trgovine, i to jest, ne govorim za sve trgovine, govorim za trgovačke centre koji nekad potpuno bespotrebno rade. Evo, pa to je taj europski duh možda u nama samima koji bi trebali podizati. Pa trebali bi, zapravo trebali bi slijediti primjere najbolje prakse, na primjer, evo, u Njemačkoj, gdje sam i sama svjedočila, jer sam i tamo jedno vrijeme bila na praksi, radila i studirala, nedjeljom ne rade ni dućani, ni bilo koja vrsta. Čak ni ovi centri, ne, tako je. Imate dežurne dućane na tim autobusnim stanicama, male, znači, ali se ne radi nedjeljom. E, to je stvarno lijepo za vidjeti, jer gledajte, mi si svi možemo rasporediti svoje vrijeme, ali ti ljudi, kod nas se konkretno govorilo oko 40.000 ljudi koji moraju u Hrvatskoj raditi nedjeljom, blagdanom i tako dalje,
Stvarno bi bilo u redu da se poštuje njihova ljudska prava i da svi se solidariziramo i da na neki način, to je opet ono što smo rekli, ovisi o nama. Svi oni koji mogu to regulirati čuju taj glas i stvarno reguliraju, jer velim, primjeri dobre prakse u Europskoj uniji postoje. Ajmo ih slijediti. Upravo tako. Čak i obilježavanje Europskog tjedna ne furamo na nedjeljni dan. Idemo konkretno temi emisije. Sve započinje danas, kasnije ćemo ostalim danima, aktivnostima. Ko će započeti? Tako, evo mogu ja. Znači da, ove godine Europski tjedan od 2. do 9. svibnja će trajati. Zaista smo pripremili mnoga događanja. Glavna tema... Krenimo s ovim današnjim. Tako je, današnji, evo samo da neki uvod napravim, da cijeli Europski tjedan je u suradnji sa Mađarskom, to je sa Veleposlanstvom Mađarske u Republici Hrvatskom, Institutom Balasi. Trudimo se svake godine, znači, obilježiti u suradnji sa nekom zemljom članicom. Što se tiče konkretno današnjeg dana, počinjemo sa najmlađima. Tu imamo, znači, u 10:30 čitanje mađarskih priča za djecu. Koje naravno na hrvatskom. Na hrvatskom. Mađarske su priče, ali na hrvatskom jeziku. Znači, u gradskoj knjižnici čitat će se priče, dolaze nam djeca i to je zapravo taj današnji dan, htjeli smo malo opušteno. Tako je, da. U stvari, kad kažemo mađarske priče na djecu, za djecu na hrvatskom, možda preporuka u stvari nekima za razmisliti o učenju tog jezika. Naime, korisnost je nemjerljiva. Mi smo ipak europska turistička meka. Za neku djecu kaže, ne mre se naći posao. Možda da neko razmisli o učenju mađarskog, slovačkog. Pa, apropo toga, zašto smo mi evo i ove godine sa Mađarskim veleposlanstvom surađujemo, ali moram odmah i najaviti i sa generalnim konzulatom u Mađarskoj, u Pečuhu. Imamo tamo veliku lijepu suradnju sa konzulicom gospođom Haluga. Na jesen, za Dan neovisnosti u listopadu, isto priređujemo veliko događanje i predstavljanje Karlovačke županije. Znači, cijela ova godina nam je u tom znaku hrvatsko-mađarskog prijateljstva. I ono što se tamo primjećuje, tamo je veliki broj naše hrvatske manjine, dakle, uči se tamo hrvatski, jako dobro znaju o hrvatskom. Ovaj kod dio nas, kod nas obrnuto, treba pojačati i zato evo smo išli u tu priču dobrosusjedsku, povijesnu, da i tu malo pojačamo cijelu tu kulturnu, političku, turističku povezanost naših dviju država, pa ja se nadam da ćemo uspjeti. Evo, s Europskim tjednom smo krenuli, a na jesen ćemo to još pojačati u Peču. Biće zanimljivo i druženje, to mi je drago začuti. No, sutra se nastavlja program na veleučilištu. Tako je. Evo, u utorak, znači sutra, dolazi veleposlanik Jozef Mađar u grad Karlovac, u našu županiju, i imat će kratko primanje u uredu župana. Nakon toga odlazimo na predavanje gospodina Adama Novaka na veleučilištu, gdje će biti prisutan i veleposlanik, i upravo ćemo govoriti o ovim izazovima i iskustvima što smo i mi dotakli u emisiji što se tiče EU članstva iz mađarske perspektive, a studenti i građani koji će doći na to predavanje u 11 sati sutra na veleučilištu imat će priliku uključiti se u raspravu i promišljati evo upravo ovu našu tematiku. Marijana, pardon, mađarska je naša perspektiva, koliko su bliske, slične ili kako bi već to postavio pitanje još spretnije. Pa evo, svako od nas ima svoje mišljenje po tom pitanju. Jer evo, konkretno, Mađarima neki spočitavaju postupke, recimo, prema izbjeglicama i odmah se tu stvara neka ograda, ona ljudska. Pitam. To je opet sad stvar svake pojedinačne EU članice prema nekom pitanju. Dakle, stav Europske unije je bio drugačiji i mi smo tu kao Republika Hrvatska to stvarno slijedili i sa ljudske strane drukčije i vidite da smo dobili pohvale što se toga tiče i od strane Europske komisije, ali ono što nam je najbitnije i od naših ljudi i od izbjeglica samih, jer to je veliki bio problem u cijeloj Europi i još dan danas se jako puno o tome priča. Moglo bi tek biti, tako je. I pokušava se naći neko, ajmo reći, idealno rješenje, makar je to jako teško kad je tako veliki val ljudi dođe na jedno veliko područje. U svakom slučaju, vaše gosta očekuje sutra puno pitanja, tako je, puno pitanja. I sad gledajte, sad to opet kažem, ovisi kako će koja članica zemlja Europske unije se postaviti tako, prema određenom problemu. Ali evo, mi vas pozivamo da dođete u 11 sati na veleučilište i da probate
polemizirati i sa svima tamo prisutnima. A u 12 sati selimo u muzej? U 12 sati selimo u muzej, tamo će stvarno biti isto lijepo centralno događanje, zato što otvaraju se dvije izložbe, jedna o Karlovačkoj zvijezdi, a od gospodina Antuna Bukovca, baš vezan uz Institut za mađarsku kulturu i veleposlanstvo Mađarske, koji su nam ustupili ovu izložbu Biciklom oko Balatona, s tim da moram napomenuti da će biti prisutni učenici profesori glazbene škole, dakle imat će jedan lijepi glazbeni repertoar koji će pratiti cijelu tu priču oko Republike Mađarske i njihovih skladbi, glazbene kulture i tako dalje. Tu im se puno zahvaljujemo na toj suradnji, dakle i veleučilištu i glazbenoj školi i gradskom muzeju, što smo evo uspjeli u jednom lijepom suradnjom sve to dovesti u centar grada, županije i predstaviti našim građanima. Da, Marijana, mi kao pjevači, koliko znamo mađarskih pjesama? Nijedno. Originalno, na njihovom jeziku nisam nikad pjevala. Moram priznat, ali evo sad... Ja sam te izazvao. Izazvao si me. To je to gdje mi okay, imamo dobro. Susjede, a u biti treba da. Stvarno mm-hmm. otvoriti te neke... Sa Slovencima znamo, pjevali smo. Mm-hmm. Talijani tak, isto da. Tako. Dakle, sve ove naše susjedi, sve to znamo. Bosna, mm-hmm. jel tako? Mm-hmm. Ali... velim, treba otvarati i te druge nama susjede i zemlje članice Europske unije prema našim građanima. Evo Dina, Marijana, možda još jedno pitanje, kad smo spomenuli Karlovačka zvijezda, izložba koju želimo sjajnu budućnost, kako je doživljavaju gosti grada u sivu kao mi obični ljudi, ili recimo što bi bilo da je zvijezda u Mađarskoj? Negdje u nekom gradu, da li bi se prije riješilo ovo cijelo stanje? Kako mladi gledaju na zvijezdu Dina, da li se govori, da li se interesiraju, da li bi moglo sutra biti nešto u zvijezdi, ne samo veleučilište, možda rješenje nekoga? Pa tako je, da, ima sad dosta često to pitanje zvijezde ovih zadnjih mjeseci, pa mislim da mladi žele da se ta zvijezda revitalizira, da tamo se stvarno vrati život. Mislim da ima jako puno potencijala za to šta bi se tamo sve moglo napraviti. Zamisli zvijezdu mladih obrtnika. Pa ili obrtnika, ili bilo čega, mislim, bitno je, naša zvijezda je glavni pojam koji si nekom možeš kad objašnjavaš ljudima o Karlovcu kako izgleda, koji je glavni simbol, to je zvijezda i zaista je šteta da to stoji tako kako je, da propada. Mm-hmm. Mogućnosti su stvarno velike, imamo te europske fondove, možemo znači, sve restrukturirati, samo treba napraviti dobar plan, znači, konkretno nešto šta bi se tamo moglo. Moglo bi biti veleučilište, moglo bi biti neko drugo veleučilište, mm. različiti studentski domovi, škole, uredi. Mislim, čuda. Svašta. Marijana, za dodati. Imamo, da. Ima primjer i u Mađarskoj, grad Temišvar. Oni su isto radili obnovu svoje stare gradske jezgre, utvrda i tako dalje. Ali ja uvijek kažem, imamo i mi u Hrvatskoj već dobrih primjera. Mm-hmm. Možemo učiti i vidim da je... sazrijelo neko vrijeme i udruge su se puno uključile baš u pitanju obnove zvijezde. Mi imamo Osječku tvrđu koja se već razvija godinama, ima svoju razvojnu agenciju samo za obnovu te utvrde. Slavonski Brod, vidjeli smo kako su se u Istri posložili po tom pitanju od kulture, turizma i tako dalje, što sve slijedi neke sadržaje. A gledajte, grad Karlovac je počeo zapravo, ja bih to rekla možda i obrnuto, prvo sa sadržajem, a onda da se to potvrdi da ta naša zvijezda sa dokumentacijom i svim može ići dalje. Dakle, imamo sad i slatkovodni akvari, kao akvari koji se gradi, koji na neki način će, zbog toga što je EU, veliki EU projekt, uspjeti privući i dobiti zapravo i ostale projekte i na natječajima za obnovu zvijezde, jer postoji jedna priča, postoji jedan brend i to će svi prepoznati. Nadajmo se. Kratka glazbena pauza, pa jako kratki treći dio. Trend Radio. Emisiju Gost dana donosi vam Trend Radio. 106,9 i 102,1 MHz. Are you with me?
Da, možda nismo sve rekli o samom drugom danu, ako smo što preskočili, još će biti završna riječ. Dina, slijedi tada pauza, onda je petak dan, upoznajmo vas temeljito, vaš dan. Da, moram vas ispraviti, nije pauza jer imamo i suradnju sa Kinom klubom. Biće kao EU filmski tjedan, različite prikazivanja filmova. Tako imamo u srijedu u Dugaresi, bit će u Karlovcu, bit će u Vojniću, u Kamanju. U kojem kinu u Karlovcu? Neće biti u kinu, ali bit će u Zorin domu. Tako da mislim da pa, i u gradskoj knjižnici. Tako je da uvijek se mi snađemo nekako za prostor, tako da ne sumnjam da će biti dosta posjećeno. Onda nakon, znači, svih tih projekcija imamo dva infopulta, to će biti u subotu, znači ispred glazbene škole u sklopu manifestacije Harmonika infopultić i u ponedjeljak baš na sam dan Europe na Korzu, znači imamo infopultove. Završni dan nam je 9. svibnja, znači kao kada se slavi zapravo Dan Europe. Za to će biti pripremljena tri događanja. To me zanima, najavimo ih. Da, imat ćemo tribinu humanizam i naziva Humanizam i pacifizam, vrijednosti koje ne umiru. Tu smo jako zadovoljni jer nam dolazi akademik Zvonko Kusić, te također kao predavač bit će Danko Plivnik. Nakon toga imamo otvorenje izložbe, znači koja se naziva EU i Supek, to će biti autora Nikole Vukmanića, te kasnije imamo jazz koncert benda Sunrise Session, malo za opuštanje, za mlade, znači to je jazz glazba. Ok, dosta zanimljivo, znači u svakom slučaju, evo, na plakatu je službeno da bi još jedan put pojasnili današnji, da bi još jedan put pojasnili današnji dan i sutrašnji, onda kao petak, ako se ne varam je subota, pa ponedjeljak, kad kažemo dan Europe. Marijana, bit će, evo, tribina humanizam i pacifizam, vrijednosti koje ne umiru. Mada da pitate na ulici, dobili bi komentar da su upravo ta dva pojma najviše upitna. Koliko smo humani, koliko smo pacifisti. Pa to su, evo, sve vremenske teme s kojima čovječanstvo zapravo konstantno promišlja, filozofi, svaki čovjek razmišlja o tim temama, o humanosti, o miru. Koliko je Europa koliko je mir? Pa gledajte, zapravo kad gledamo taj dan Europe, znači Schuman, tada ministar vanjskih poslova Francuske, on je potaknuo tu cijelu priču i zato se slavi Dan Europe, zbog njegove Schumanske deklaracije koja je tada donesena, gdje je on isto krenuo promišljati o tim vrijednostima i koliko je važan mir i jedinstvo da bi biti uopće bilo ikakvog prosperiteta i razvoja. Govorimo o Schumanu 50. godina, ali tada se, evo, u rat u Europi dogodio. Naša regija je dalje škakljiva po tom pitanju, jer pomirbe nema. Ali Tomica, da. 60 godina evropske države članice nisu ratovali. Znači, od drugog svjetskog rata, u tom obliku na evropskom tlu nema. I zato je ta ideja vrlo aktualna i zato je Evropska unija primjer da je mir moguć ako se svi dogovaramo i ako imamo svi ekonomski prosperitet. Jer tada ideja koja je trebala mir i jedinstvo biti je potekla upravo od te suradnje na proizvodnji ugljena i čelika. Znači, neki cilj mora biti, a dalje se razvijaju vrijednosti koje bi trebali činiti tu cijelu zajednicu koja se sad zove Evropska unija. Ja osobno, sad kad voliš pitati kako osobno... Jer zašto? Danas imamo Ukrajinu i Rusiju. Imamo agresiju čistu jedne zemlje na drugu. Ali one nisu zemlje članice Evropske unije. Ali dokad ćemo tako biti kada, ratova? Možda kada bi se to širilo, a Evropska unija ima tendenciju širenja, sad je malo stalo sa tim proširenjem, dakle, trebaju se čekati da svi, kao i mi u Hrvatskoj, usuglase svoj pravni i onaj aki komuniter, što smo mi sve to promatrali dok usmo stigli. Znači, postoje nekakva pravila, nekakve zakonske odredbe koje moramo svi usuglasiti na svim područjima djelovanja našeg društvenog političkog života da bi mogli biti dio ovako jedne Evropske unije. Ima tu, naravno, minusa i ovo pitanje migracije zapravo i u ekonomiji jako puno upitnika, dan danas je oko eura i tako dalje, ali ta ideja
mira, zajedništva, jedinstva, ekonomskog prosperiteta, EU fondova, dakle izjednačavanja rasta regija, da se pomažu ove koje su slabije da budu razvijenije kao koje su druge u EU. Dakle, ta ideja postoji. Zato ja mislim, proširenje Europske unije ne treba stati. Ja sam stvarno za to da i naši susjedi i Ukrajina uđu u tu priču kao i Turska. Zato jer se vidi da na neki način to sve što oni i dobivaju ulaskom u Europsku uniju zapravo potiče zemlje da brže rastu, da se brže razvijaju. Mislim da će nakon ovoga Marijana dobiti puno, puno bodova od mnogih koji pogledaju ovu emisiju, a ona će biti dilana na sve strane. U svakom slučaju, Dina, mladi ljudi, Europa, Dan Europe je pred nama. Šta zbilja čeka mlade ljude Europe? U čemu već sada vidite možda neki prosperitet za mlade ljude, ne samo u Hrvatskoj, a kamoli da nas napuštaju iz Hrvatske i odlaze u druge zemlje? Tako je, ja mislim da ih čeka mnogo, pogotovo u smislu tih razmjena mladih i mogućnosti studiranja. Znači, oni mogu dobiti priliku studirati na bilo kojem sveučilištu van Europe i mislim da je to zapravo neka dobitna kombinacija i za Hrvatsku. Ne kažem da naša sveučilišta nisu dobra, ali jako je dobro steći iskustvo negdje vani i vidjeti kako recimo funkcioniraju druge zemlje, kako oni uče, te se onda vratiti zapravo nazad u Hrvatsku i tu živjeti, tu raditi i jednostavno biti. Jer to se može. Tako je, da. Marijana, završna riječ za kraj. Pa, i poziv naravno. Evo, svakako pozivamo sve naše sugrađane, sugrađanke, ali i cijelo stanovništvo naše županije i šire da nam se pridruže na ovim događanjima u Europskom tjednu. Vi možete svi potražiti kada je koji događaj na našoj Facebook stranici Europe Direct i stranici Kino kluba Karlovac, kao i na stranici Karlovačke županije, gdje smo isto tako program izvijestili. Dođite, uživajte u filmovima, uživajte u radionicama, u predavanjima, u koncertu, dođite na Infopult u subotu i ponedjeljak da dobijete od nas i brošuru koja vas zanima i koji poklon. Dakle, priključite nam se u Europskom tjednu, interesirajte se za te teme jer mi smo članica Europske unije. Hvala vam lijepo na gostovanju u emisiji. Lijepi pozdrav. Hvala vama. Dan Radio. Najbolji gradski folk.